Puna je zemlja dobroti Gospodnje, Gospodnjom su riječi nebesa sazdana, aleluja. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom Tvojim. Draga braći i sestre, sve vas srdačno pozdravljam današnje nedelje, prve nedelje u mjesecu svibnju. U najljepšem mjesecu, Gospodnom mjesecu, evo ovdje sada slavimo svetu misu. Slavimo danas nedelju dobrog pastira. Isus je jedini pravi pastir. Svi ovi drugi pastiri i svi mi koji smo pozvani da nasljedujemo Isusa smo nesavršeni, grešni. Imamo svojih sebičnih interesa, svojih sebičnih želja, svojih sebičnih nastojanja i nadanja. Zato često ne možemo ni razumjeti našeg dobrog pastira Isusa. Zato i ne idemo za njim, zato griješimo, pogriješimo. Zato su na početku ove svete misije, ako želimo iskreno moliti u ovoj svetoj misiji, evo, stojeći pred Bogom priznajmo da smo slabi, da smo grešni, da smo zakazali na mnogim područjima u svome životu, da nismo uvijek slijedili i čuli glas Isusov. Zato se iskrena srca pokajmo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jagamče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, dovedi nas u društvo nebesnika. Neka stado Tvojih vjerni, makar skromno, prispi onamo kamo ga predvodi hrabri pastir. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvom, koji s Tobom živi, kralje Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. A sad pažljivo poslušajmo riječ Božju. Čitanje dijela apostolskih. Na dan pedesetnice Petar zajedno s jedanaestoricom ustade, podiže glas i prozbori. Pouzdano neka znade sav dom Izraelov da je toga Isusa kojega vi razapeste Bog učinio i Gospodinom i Kristom. Kad su to čuli, duboko potreseni, rekoše Petru i drugim apostolima: što nam je činiti, braćo? Petar će im: obratite se i svatko od vas neka se krsti u ime Isusa Krista, da vam se oproste grijesi i primit ćete dar Duha Svetoga. Ta za vas je ovo obećanje i za djecu vašu i za sve one iz daleka koje pozove Gospodin Bog naš. I mnogim je drugim riječima još svjedočio i hrabrio ih: spasite se od naraštaja ovog opakog. I oni prigrliše riječ njegovu i krstiše se, te im se u onaj dan pridruži
oko 3000 duša. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Tvoj štab i palica tvoja utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Trpezu predamnom prostireš na oči dušmanima mojim. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Čitanje prve poslanice svetoga Petra apostola, ljubljeni. Ako dobro čineći trpite, pa strpljivo podnosite, to je Bogu milo. Ta, na to ste pozvani, jer i Krist je trpio za vas i ostavio vam primjer da idete stopama njegovim. On koji grijeha ne učini, nit mu usta prijevaru izustiše. On koji na uvredu nije uvredom uzvraćao i muče nije prijetio, prepuštajući to sucu pravednom, on koji u tijelu svog grijehe naše ponese na drvo. Da umrijevši grijesima pravednosti živimo, on čijom se modricom izliječiste, doista, poput ovaca lutaste, ali se sada obratiste, pastiru i čuvaru duša svojih, riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja. Aleluja. Ja sam pastir dobri, govori Gospodin, ja poznajem ovce svoje i mene poznaju moje. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme, reče Isus, zaista, zaista kaže vam, kogod u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac i razbojnik. A tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara i ovce slušaju njegov glas. On ovce svoje zove imenom, pa ih izvodi. A kad sve svoje izvede, pred njima ide i ovce idu za njim, jer poznaju njegov glas. Za tuđincem, dakako ne idu, već bježe od njega, jer tuđinče glas ne poznaju. Isus im kaza tu prispodobu, ali oni ne razumješe što im htjede time kazati. Stoga im Isus ponovno reče, zaista, zaista kaže vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene, kradljivci su i razbojnici, ali i ovce ih ne poslušaše. Ja sam vrata. Kroz me tko uđe, spasit će se i ulazit će i izlaziti, pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođo da život imaju, u izobilju da ga imaju. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. U riječima Svetog Evanđelja neka se izbrišu svi naši grijesi. Pa riječi, draga braći i sestre, za ovu današnju nedelju, nedelju dobrog pastira. Samo jedan pravi, istinski, bezgrešni pastir, to je Isus. Svi drugi, svi mi koji smo u službi pastoralnoj, smo i grešni, slabi, nesavršeni. Često se možda ponašamo i kao kradljivci, kao tati koji dolaze zbog svojih nekakvih sebičnih interesa. Možda posebno u ovoj današnjoj situaciji, ovdje u ovoj zemlji u kojoj mi živimo, primjećujemo kako nije na prvom mjestu spasenje duša, cilj, zadatak onih koji rade u pastoralu, nego nekakvi svoji osobni interesi. Zato je nama važno vjernicima da nas to ne zbunjuje,
da nas to ne dovede u takvu situaciju da počnemo sumnjati tko je naš pastir. Isus Hrist je jedini pravi pastir. On je onaj koji nas želi dovesti do pravog cilja. Želi nam davati, daje nam ispašu, daje nam hranu, neraspadljivu hranu, ne u materijalnu, nego duhovnu hranu koja i u sebi ima svoju veličinu i svoju vrijednost. Zato je važno da uvijek možemo dobro otvoriti svoje uši, da možemo čuti svoga pastira, da budemo uvijek spremni prepoznati i razaznati čiji glas, tko nam što govori. I danas u ovoj kao pandemiji, za vrijeme ove pandemije, čujemo mnoštvo nekakvih informacija, laži, poluinformacija. Mi zbunjeni smo, svi smo zbunjeni, ne znamo što je istina, što nije istina, ali jedno znamo, istina je u Bogu, istina je Isus i On je jedini put, On je jedini pastir, zato je važno njega da slušamo. A što nam On obećava? Što nam je On obećao? Je li nam obećao život bez muke, život bez patnje, život bez križa? Nije. Nego nam je obećao i rekao, idite za mnom, ali ćete u životu imati i muke, i križa, i patnje. Zato smo čuli kako Pavao iz prve poslanice svetog Petra apostola, da nas čujemo kako kaže, ako dobro čineći trpite, pa strpljivo podnosite, to je Bogu milo. Zato je važno u ovoj situaciji koja za nas nije lijepa, koja nije ugodna, posebno za vjernika, kada nam fale svete mise, Euharistija, kada smo suhi, kada želimo nešto, a ne možemo do toga doći. Važno je da Isusa slijedimo, Isusa slušamo, Isusa čujemo i dobro pokušavamo činiti u svojim obiteljima, u svom životu i da trpimo. Jer ovo je trpljenje, trpnja za svakoga istinskog pravog vjernika. Kad ne može s nedjeljom doći na svetu misu, to je trpljenje, duhovno, ali strpljivo ćemo podnijeti. Jer nema zlo zadnju riječ, nego ima Isus onu zadnju riječ. I onda Petar kaže, to je Bogu milo. Braću i sestre, zato je važno ne ići evo putem nekakvim iz obećanja lažnih proroka koji nam žele dati nekakav život bez muke, bez truda, bez problema, bez križa, nego slijedimo Isusa i njegov put, njegov način. On je vrata kroz koja možemo jedino ući. On nas jedini može nahraniti i dati nam hranu koja je neraspadljiva. Ima ona jedna zgodna pričica o kako jedan čovjek promatrao jednu ličinku. Iz nje je pokušao izići leptir. Trudio se, mučio se. I čovjeku je bilo žao. Mislio je, evo sad ću mu ja pomoći. Da i šta je učinio, taj jedan dio je malo nožem zarezao i pustio je da leptir može u potpunosti slobodno izići. Doista, leptir je izišao, ali što je se dogodilo? Nije bilo ni muke, nije bilo snage, nije došlo do prokrvavljanja onih njegovih krila i kaže priča, leptir je hodao, bio je kao trut, nikada nije mogao poletjeti i iskoristiti svoja krila. To je ono, braći i sestre, parafrazirano što se nama događa u našim životima, kada nam obećavaju brda i doline, kada nam obećavaju život bez muke, život bez križa, evo samo ako nas jedi, ako nas uvijete, ovo što vam vi govorimo, ali mi znamo u životu za svako dobro uvijek je potrebna muka. Ovome lektiru je potrebna ta muka bila njegova osobna, njegova patnja, da bi kroz tu patnju, kroz tu muku došao do slobode i da bi mogao svojim krilima samostalno letiti i biti ono zašto je pozvan. I mi smo joj pozvani, nas poziva Bog da budemo ono što jesmo, da budemo pastiri. Kakvi pastiri? Da budemo pastiri, nismo svi pozvani da budemo pastiri kao svećenik, redovnici, redovnice, ali da budemo pastiri u svojim obiteljima. Ako si pastir kao majka, ako si pastirica kao majka, ako si pastir kao otac, da to izvršavaš savjesno, odgovorno. Da to izvršavaš slušajući Isusa što ti Isus govori. Nešto ti govori društvo, nešto ti govori duhovoga vremena, nego ono što Isus govori. A Isus govori često u tajnosti, često i preko drugih ljudi, a najčešće kroz svoju riječ nam govori. Zato je važno osluškivati Božju riječ. Ne možemo se hraniti njegovim tijelom u ovim trenucima svoga života, ali možemo slušati još pažljivije njegovu riječ. A njegova riječ može nam govoriti i ona nam bude poticaj za naš svakodnevni život. Manfred Litz u jednoj svojoj knjizi opisuje jedan
jednu životnu priču. Žene koja je bila uspješna menadžerica, poslovna, posao je cvjetao, sve je bilo dobro, imala je karijeru, imala je novce, imala je sve, ali u jednom trenutku njezin život je bio prazan. Naravno, bila je prekinula i s Bogom, s vjerom, ništa je to bilo, nije krštena je bila, ali je sve to odbacila. I upala je u beznađe, u očaj. Upala je u depresiju, tešku depresiju. I pomagali su, išla je liječnicima, liječnik bi govorio ovo bi trebala ono činiti. Imala je jednu prijateljicu koja je bila kršćanka, koja je vjerovala, ali i njoj je bilo neugodno njoj nešto govoriti, reći o vjeri, govoriti o šta bi bilo za nju dobro, jer ona je nevjernik, ona je uspješna, ona mala žena se druga osjećala što ja joj mogu pomoći, ja nisam niti uspješna, niti moćna, ali opet rekla možda i ovo pomogne. I što je se dogodilo, savjetuje je da kreneš njom na jedno hodočašće, u jedno poznato svetište. I iako kaže i ovaj liječni Manfred Lic, da inače za sve one koji pati od depresije, koji se uočaju, nije dobro putovati, ona je odlučila poći. Otišla je i kaže što se dogodilo. Na tome mjestu, u tome svetom mjestu, ona je doživjela nešto. Počela je moliti, iskrena srca, otvorena duha i čula je Boži glas. Ti si moja, ti ćeš biti moja. I vratila se ona u normalu, vratila se u svom životu. Nakon određenog vremena upoznala je jednog dečka i s njime došla sljedeće godine nakon hodočašće i tu je on i zaprosi. A onda je, ona kaže, ne, hvala, ti si dobar, ti si sve uspješan, ti si, mi možeš ponoviti sve, ali ja znam i osjećam, mene netko drugi pozvao da živim. Ja želim otići u Karmel. I tako je bilo, otišla je u Karmel, kaže Manfred Lutz, s njom ima i dalje kontakta. Prošlo je od toga 17 godina od kad je on pisao tu knjigu, da je ona svakodnevno, odnosno redovito se čuje s njome, nema fizičkog kontakta nikakve, nego samo preko telefona, preko pisama se čuju. Ona je u svom životu sretna, zadovoljna, nikakvi više problema životno, nikakvi depresije, nikakvog očaja, nikakvog beznađa, ona je tu našla smisao svoga života. Jer Bog progovara i govori nam i kroz nekada i patnju i muku. Zato možda i ovu našu situaciju u kojoj mi živimo u pandemiju možemo shvatiti kao da nama Bog govori kako trebamo možda dublje čuti Boži zov. Možda nas Bog zove, poziva na nešto više, još nešto uzvišenije. Možda smo bili dovoljno onako iz običaja i na misli, iz običaja i u molitvi, iz običaja, evo samo da na broju odrađujemo, bili smo pristajali smo uz vjeru reda radi. A nije nas to doticalo, nije nam vjera bila ona duhovna snaga, nije nam vjera bila ona pokretač koja je sve pokretala u našem životu. Tražite prvo kraljestvo nebesko, a sve će vam se ostalo nadodati, Isus nam je rekao. Evo zato je važno slušati, čuti, oslušnuti što nam On govori. A On nam jedini želi dobro. Svi drugi koji nam žele, koji nas upozoravaju, govore, to je za tebe dobro, ovo je dobro, ovakav život je dobar za tebe, to su laži, to su iluzije. A ovo što Bog obećava, to je jedina istina. Isus je rekao, zato ja sam vrata, a ja sam i put, ja sam istina, ja sam život. Zato, brate i sestre, pokušaj čuti Isusa u svom životu, dopusti da On uđe u tvoj život. A da bi On ušao, moraš njega slušati, moraš moliti. Zato je ovo vrijeme, ovo milosno, da dublje proživljavamo svoj život kroz molitvu i s molitvom ćemo osjetiti, čuti što je dobro za nas. Amen. Zato kao vjernici zajedno ispovjedimo i svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovidna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja
sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijom Pilatom, mučenim pokopan i uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekuje uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, Bog nam je u svom Sinu darovao dobrog pastira koji nas okuplja u Očev dom. Molitvom se utecimo nebeskom Ocu da uščuva u nama dar vječnog života. Obnovi, Gospodine, svoju crkvu u vjernosti evanđelju. Daj da bude uvijek poslušna Tvomu Duhu, te bude put spasenja za sve koji te traže, molimo te. Gospodine, usliši nas. Prodahni mudrošću svoga Duha, papu našega Franju, biskupa Feliksa našeg i sve pastire, da budu i sve pastire crkve, da budu hrabri vjestitelji Tvoje istine, te radosnim služenjem očituju ljepotu Kristove ljubavi prema svakom čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Pouzdanjem u tebe ohrabri sve one koje pozivaš na put svećeništva, pomozi im prevladati svaku sumnju i strah, te s radošću prihvate poslanje kojim povjeravaš, molimo te. Gospodine, usliši nas. Obnovi u svima nama dar vjere, da spoznamo veličinu ljubavi kojom nas ljubiš, te je životom osvjedočimo svakom čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Našoj pokojnoj braći i sestrama, otvori vrata vječnoga života, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ove naše molitve koje smo mi ovdje iznijeli, kao i one koje su našim srcima dobri Bože, ti primi i usliši po Kristu, Gospodinu našemu. Blagoslovi si, Gospodine Bože svega svijeta, Tvoje brezo, zbini smo krušta, ti ga prinosimo ovaj pozem i rad ruku čovječi, posteće nam krukom života. Blagoslovljen Bogu vijeke. Blagoslovi si, Gospodine Bože svega svijeta, Tvoje brezo, da se primi smo vino, što ti ga prinosimo ovaj potre, se rad ruku čovječi, posteće nam piće duhovno. Blagoslovljen Bogu vijeke. Molimo, braći i sestre, da naša zajednička žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz Tvojih ruku, na hvalu slavu svojega imena i na korist snanaću čuvove svoje svete crkve. Udjeli nam, molimo, Gospodine, da Te uvijek hvalimo ovim vazmenim tajstvima. U njima nas trajno ispravljaš, daj da nam budu izvor vječne radosti po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama i s duhom Tvojim gore srca imamo to, Gospodine. Hvalu dajemo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno da Tebe, Gospodina, u svako doba, a osobito u ovo svećanje slavimo kad je Krist žrtvovao naš vazmeni jagnjac. Po njemu se za vječni život rađaju djeca svjetla i vjernima se otvara rajske dvijeri. Jer naša je smrt iskupljena smrću njegovom, a u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsno. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće za nas u vazmanom radošću, a i višnje sile s njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu koje je slave, govoreći bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje,
postanja u istini. Uistinu, sveci gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, robcom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namoku, on uze kruh, tebi zahvali razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštanje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Ovo je tajna naše vjere. Tvoju smrt, gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuće tvoga sina, prinosimo ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, i crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom Franjom, biskupom Feliksom, sukni svećenstvo svojim vjernim pukom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji uslušaju nagu skrsnuće i svi koji preminuše u tom smilovanju, privedi svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavijedimo biti sudionici vječnog života, s blažnom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blažnim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo, o Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi smo, djeca Božja, imamo zajedničkog Stvoritelja, njemu se obratimo onako kako nas je dobri pastir naučio, pa molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodno od grijeha i sigurno si u nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj nam mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. I mir Gospodin, mir uskrsloga, neko vi bude sa svima vama. I s duhom Tvojim. I poželimo mir jedni drugima. Jagarče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagarče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagarče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo Isusa Krista, evo dobro pastir, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago nama koji smo pozvani na njegovu gozbu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš otpro moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Amen.
Uskrsnu pasti dobri koji život svoj položi za svoje ovce. Aleluja. Pomolimo se. Pastiru dobri, pogledaj svoje stado, otkupljeno dragocjenom krvlju Tvoga Sina, i vodi ga na svoje vječne pašnjake po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Dragi vjernici, braći i sestre, sljedeća nedjelja slavimo 10. svibnja, ujedno i majčin dan. Molit ćemo na poseban način za majke i majčinstvo. I pozivam vas da i ovog narednog tjedna molimo na poseban način, evo, Gospin mi mjesec, da se molimo našoj blaženoj Djevici Mariji Gospi, da se uključujemo u molitvi krunice, ali i drugih molitava i pobožnosti koje radite i molite. Zato sam rekao, ovo vrijeme može biti milosno vrijeme, sveto vrijeme. Nemamo mogućnosti, nadali smo se da će ovih dana Bundesrat donijeti odluku, da ćemo znati kad ćemo moći slaviti svete mise, ali, nažalost, izgleda da je crkva ovdje u ovoj državi zadnja rupa na sviralu. Važni su pedikeri, ne znam što sve ne, što nije bitno, važno za duh, ljudski život, ali živimo u takvoj situaciji, u takvim okolnostima. Još nas ne progone, a možda će i to doći vrijeme. Ali, isto tako, nemojmo smetiti suma da i u ovoj crkvi u kojoj mi ovdje u katoličkoj, da ima puno ili jedan dio njih koji nisu dobri pastiri, kojima nije spasenje duša na prvom mjestu, nego koji su kao kradljivci, kojima interes nekakve osobni interesi, privilegije, ne znam što sve ne. I oni su, nisu zato da se crkve otvaraju, nego bolje je, jer im je lakše, ne moraju ništa raditi. I u takvim životnim okolnostima, i u takvim vremenima mi živimo. A isto tako trebamo znati jednu treću stvar i činjenicu koja nas može i mora zabrinuti, ali isto tako i da postanemo svjesni da mi ovdje u ovoj crkvi, odnosno Švicarska crkva, ako se iskupe nedjeljom, to su redovito ljudi preko 70-80 godina života, a oni su najugroženiji. Zato, evo, odluka koliko ne prihvaćamo je, mi smo s njome, da nam ne mogu dozvoliti da slavimo svete mise, ali kao oni koji slušaju vlast što im kaže, mi moramo biti poslušni da nas skroz ne ukinu i da nas ne zabrane iz okupljanja bilo kako. Zato te molimo da Bog i ovo zlo na dobro okrene, a nas da učvrsti u vjeri, u nadi da će ova nevolja proći. I kad smo u nevolji, a nevolja jača, daje mogućnost čovjeku da bude bliže Bogu. Zato evo, pastir nas zove da budemo bliže oko njega. Ne, ako ne možemo u fizički biti, možemo u duhu. Zato evo, molimo još češće, još čvršće, ali isto tako i postimo. Želim vam svima lijep, blagoslovljen i današnji dan, a isto tako i ovaj tjedan koji je pred nama. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. I zagovorom blažne Djevice Marije, vas, vaše obitelji, neka blagoslovo svakog začuva svemogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala.